Čović, Željko Matić, Rane Bravičić, Marko Šever, Ana Šimić, Davor Šimić, Joze Šimić, Radoslav Šimić, Ivana Visković. 7 od 9. Dakle, dnevni red u obliku kojega smo zaprimili. Dakle, po točkom 1 je slanje zapisnika sa prethodne sjednice općinskog vijeća, 2 postavljanje pitanja vijećnika, 3 prijedlog odluke o općinskim porezima općine Tučepi, točka 4 prijedlog odluke o vrijednosti boda bez izračun komunalne naknade i pod 5 prijedlog odluke o dodjeli sredstava poduzetnicima na području općine Tučepi, Igor Valić i Anita Valić. Da li ima neko da napravi? Ja imam, s obzirom da ova odluka o vrijednosti boda za izračun komunalne naknade mi ako danas donesemo, da s obzirom da je nismo donijeli 30.11. onda će ona imati pravne učinke, neće moći ovo 1. siječnja 23. nego 24. Prema tome, ja bih povukao da s dnevnog reda pa će ostati ovo kako je sada na razini 0, a kad gledamo u eurima 0 znači 36, jel? Znači kasnije znači danas. A kasnimo, 30 dana, ja sam bio postavno, sad je to... Da li bi neko tu vjerovatno pinan ukidilo, šta ja znam, ne znam. Znači ne prošlo. A zašto se kasnije? A ja sam posla bio, ne znam, 6 dana prije, ako sjećaš maila. Ja, bila je sjednica 15.11. Kako je bilo javno savjetovanje. A moramo to 30 dana. Mi smo se kasnije, mislim, bilo je na savjetovanju mjesec dana, trebalo je donijeti odluku do konca 11. Pa ništa neće to, možda bi tu najviše hotelima, ali... Znači, prijedlog, mislim, možemo mi donijeti ovo danas, međutim, najvjerojatnije se neće moći od 1. siječnja 2023. Moramo poštivati zakon. Ne možemo opet zakon. Da, ništa, prijedlog je možda se povlači. Dakle, tko je za da se isplati točka 4? Ne, dobro, možemo pa ćemo da kasnimo. Molim? Mislio sam da je dobro imao primjera. Pa ima, ali kako je ovo izglasano. Tko je za da se isplati točka 4? Dakle, jednoglasno se saglasno usvojeno. Dakle, imamo prošlo neku zakon. Zanima me točno zbog kojih odluka je sazvana sjednica u rokovima koji inače nisu predviđeni za sazivanje, u kraćim rokovima. Zbog točke 3. Zbog općinskih poreza ja sam dobila mail isti kako se primio da sam dobila do 15.12. a za ovu odluku o komunalnoj naknadi nije napisano, pa nisam znala biti. Onda je moj prijedlog da se na sjednici danas na dnevnom redu nađe isključivo točka koju je sazvana ova sjednica. S obzirom da ovo može biti kao sazivanje sjednice po hitnom postupku. Pa je, ali s obzirom da ćemo imati puno vjerojatno. A to Čaka, dobro mislio sam da je, da sam me zbacila još jednu. Samo jedna i ova. Da, to ne, mislim da ako već nešto što se skupilo da nam bude manje točaka za završenu, jer će da bi vjerojatno širnija. Češće saziva. Ne može češće, ne. Češće nego, na primjer, grad Makarska gdje je češće ovdje, što znam da je grad Makarska, koji ima puno više svega. Mi smo kampanje i sjednicu svaki mjesec. Pa dobro, pa Evo, to što mi se danas... Ovo je 13. sjednica u roku od kad je formirano vijeće, smo kasnili ili prošle godine. Dobro, gledajte, mi imamo taj problem s tim nisim problem. Svaka ima, nemamo mi toliko po 500 tih ljudi u općini, ali ta savjetovanja javna koja se propisao za rok od 30 dana se nema apsolutno niko na niti jedno nije javio do sad. Dosta nam to... Ja ne znam da je, to je čista forma, to je ocjena u Mi smo radili o tome da podižemo cijenu komunalne naknade. Znači, meni je logično da obavijestimo građane o tome da je taj iznos veći. A dobro, ali tu se niko ne javi. Zato sam primjenio, odluka je pripremljena od sredinom 10. upućena na savjetovanje, trajalo mjesec dana. Kako je malo veze sa mojim prijedlogom? Ne, govorimo sad o savjetu. Nema da vam govori da bi samo ova odluka o porezima po hitnosti, a da bi onda trebalo izbaciti ovaj zahtjev. Znači, trebali izbaciti zahtjev 6. Pa smisla... Doslovno za 4. točka. Ako se izbaciti točku 4, točka 5 postaje 4. točka,
Dakle, tko je za prijedlog da se 4. točka izbaci iz dnevnog reda? 5 za. Tko je protiv? Ovo smo glasali. Ne, nego da se izbaci točka 6. Da se izbaci 4, a sad je točka 5, točka 6. Tko je za da se točka 4, prijedlog odluke o dodjeli sredstava poduzetnicima područja općine Tučepi izbaci iz dnevnog reda? Tko je za? 4 za. Tko je protiv? 2 protiv. 2 protiv. Tko je suzdržan? 1 suzdržan. Znači, točka je izbačena. U redu. Dakle, sad stavljam na glasanje, ako nema više prijedloga, od dnevni red sa 3 točke. Znači, izbacimo 4. i 5 točku. Tko je za? Dakle, jedno glasanje. Dnevni red. Dakle, prelazimo na prvu točku, to je usvajanje zapisnika sa prethodne sjednice općinskog vijeća. Da li ima nekih primjedbi? Ako nema, stavljam na glasanje. Tko je za? 6 za. Tko je protiv? Suzdržan. Znači, ja sam suzdržan. Da vas upozori, više navrata sam vas upozori. Nema suzdržan. Nema suzdržan. Možete vi za ili protiv. Ako niste bili na sjednici, onda ne morate glasati. Onda prilazimo na točku 2, to je postavljanje pitanja vijećnika. Da li se neko javlja? Pitanje? Evo. Ja bih zapitao, zbog čega nije sazvana nikakva rasprava ili ništa u vezi ovoga zahtjeva župskog vijeća i župnika u vezi ove zemljišta? Nismo stigli. Ne, dok smo dokumentaciju pripremali, dostavili, to je bilo par dana. Biće samo ne znam. Zvaka će biti ima pol godine o tome se traži, niko ništa ne radi. Ima zahtjev uljarske zadruge i župe tuče. Biće samo ne znam. Ja sam se s toga tiče, ako se dobro sviđam, tokom 4. mjeseca kroz mene načelniče. Danas je 12. Evo, možda još kroz 4. mjesec i onda je u jednom od redova na gospodin načelnik posla predsjednici vijeća da postoje očitovanje uljarske zadruge. I napisao je da još čeka očitovanje od DVD-a. Što ima tu DVD? Ne, nije. Evo, ja ću izvisati. Bilo je prije, bilo čak kad smo Ne, nešto ili ne, toga. ne, Zadnje je stajao drugačije. Ne, pričamo o 4. mjesecu. Ali 4. zato se čekamo. A u to doba, budimo iskreni, nemamo se šta lagati, bile su teme aktualne, da ne mogu biti aktualnije, vijeće za koncesijska odobrenja, šta je još bilo aktualno u to vrijeme, još nešto smo imali bitno, tako da, eto, to je palo u drugi plan, projektu zbog ovoga vijeća za koncesijska odobrenja i načelnik je napisao tada da se čeka još očitovanje nadležnih tijela DVD-a tuče. U tome mjeri iz 4. mjeseca. To je bilo zadnje što sam ja iščitao na tu temu. I mi smo sve čekali, doće nešto, pa ništa. Sad je ponovljeno, znači upit službeno župe Tučepi i onda opet predsjednica vijeća je pitala načelnika kroz mailove šta je o tom očitovanju DVD-a. I onda je načelnik napisao da DVD nije tu relevantan, kako bi uopće to rekao, jer nisu vlasnici nijedne čestice i tako. To je legalno. Mada ne, mislim da se izmišljali ovaj. Dakle, onda kad je to bilo, onda je bila ideja oko izmještanja one komunalne zone kroz odluku o izmjenama i dopunama UPU-a, pa kad je ovdje bila na sjednici vijeća, pa je izbačeno to razlozi za izradu ta nova lokacija, pa se opet nije izglasalo, pa su ostala 2 druga razloga i onda u tom kontekstu su bili, sada je bilo pitanje, ali nikad u odnosu na taj sporazum. Dakle, nikad nije bilo pitanje, to je sporazum s 3 strane. Ono što je bilo relevantno, to je traženje, znači, odluke službene nadležnog tijela
zadruge, to je postavno. Dakle, tu ono što se dogodilo, to je dogodilo po tom sporazumu da se općina uknjižila na zemljište ispod ono gdje su tije parkingi, sa svoje komunalna voza i tako dalje. A ništa drugo se nije podzelo po tom pitanju. Logično je da druge dvije strane traže šta će biti dalje s time i kada će išta biti. Ja kažem, nema politizirati. Da li se ide s tim sporazumom ili ćemo mi vratiti priču, vratiti na zemljište do vijeća. Da se Svaki se obuši na ovo što se traži. A dobro, evo. Ne, ja sam obrazložio, ali točno, mora se vratiti. Znači, na mene, znači, 4. mjesec, zadnji načelnik u medije, evo, ključ, pa ćemo pročitati. Načelnik će, treba ulaziti, znači, kada je čekamo učinovanje nadležnih tijela DVD. To je bila zadnji mail u 4. mjesec, do ima mjesec dana. I onda se rekli traži ništa DVD uopće biti. Ali tada u to vrijeme nije se ne tražila tematska sjednica, tada se tražio zajednički sastav. Ima mjesec dana. Tražio se zajednički sastav. Ali, Što nije dogodio. Ajmo, može načelnik pita se, Ja kažem, ja ne dam puta sad. Znači, tada smo očekivali, od DVD-a smo očekivali to očitovanje što je načelnik napisati. I onda dolazi okvirno 7 mjeseci i dolazi novi mailovi i sad imamo mjesec dana okvirno, ne znam, dan je zatraženo. Znači, tematska sjednica A dobro, ništa strana prebacija vamo tamo, nego je meritum stvari da to stavimo ovdje na dnevni red, da to raspravimo, dobijali se. O tome, samo se to pita, I to je dobro najbolje se zna, da se dobije u vrijeme. Ja sam zato i zapitan zbog čega to nije dosta stavno. Ja nisam da li ćemo ići dalje s time i s tim projektima ili nećemo, to je neko u izvršnom vlast interesina. Eto, stvarno, bez ikakve koordinacije. Zadnja sjednica je bila polugodišnje izvršenje proračuna i sve ove točke. Ma dobro, sad će biti proračun u idućoj sjednici i tako. Znači, to... Ma nije tako za ova dana, ja nisam nekako uopće. Znači, to opet ima dobro pripremiti. Ok, a evo da sad. Imam dva pitanja samo znači, ili što se pokrenulo što se tiče škole od zadnjega puta i prije 8 godina je općinsko vijeće, ja sam glasao protiv, usvojilo taj ugovor o razmjeni zemljišta. A skoro su u zajedničkoj suradnji na izgradnji škole. Nije bila zamjena zemljišta. Ne. To je, vidite što na našem srca, to je sporazum o zajedničkoj suradnji na izgradnji, znači škole, crkve, nove, ovo je bio ono malo vijećnici ugovor o zamjeni zemljišta. A to je kao jedan... I strane su sudjelovale, zašto sada opet treba vijeće tu odlučiva kad je vijeće donijelo tu odluku? Je, ali to se donijela sa odluka, Donija se je sporazum. Glasi sporazum. Ako je, to je sporazum. Znači nije nikakva suradnja. Jedini derivat iz toga sporazuma je taj ugovor između crkve i općine koju crkva daje kao jedna od tih kompletnih što se trebalo donijeti, samo se to donijeti. Znači taj sporazum nije ispoštovan. Ispoštovan je sporazum samo u tom dijelu, dalje su trebale za sve... A to je zadnja točka u sporazumu, posebne ispoštovani. Dakle, sporazum je širok, daje širok okvir unutar, dakle, on traži i procjene zemljišta i tako, po svakom pojedinom. Dakle, crkva je, s obzirom, iako čak nije bila upisana kao vlasnik, ako nema one ugovore s prve godine, pa su dok smo to sve proveli geodetske elaborati, formirane čestice, tako da je tu se općina uknjižila. I samo je to na temelju, kao jedan od derivata toga sporazuma, taj ugovor koji je tako vijeće trebalo normalno, to što Davor govori, iako ne mogu se baš dobro sjetiti, ja se dobro sjetiti, zašto nije cilj ispoštovan. I zašto treba... A ne može se sporazum ispoštovati kao sporazum. On ima 10 stvari koje treba donijeti vijeće kao zasebne odluke, koje se tiču imovinsko-pravnih odnosa. A samo je ta jedna provedena, koja je zasebno i donesena na vijeće, kao kaže nam. Dakle, mi moramo ga reći, i sad imamo razgledati opet u sporazumu. Dakle, sporazum je dao okvir za
zamjenu Da, i znam, tako dalje. čitala sam. Dakle, svaka od taj pojedinačnih transakcija, ajmo i tako nazvati, treba imati odluku vijeća. Da. Ako mi, dakle, mi moramo znati da li idemo na realizaciju tog sporazuma tako kako je zapisano, da li ga modificiramo ili ga odbacujemo. Dakle, to moramo znati. Ali onda nam trebaju sve strane. Pa sve strane, pa to zato jesmo tražili. Nećemo nam ići raspraviti sa svim Pa stranama. zato, pa nema to dvije strane, župa i uljaska zato. Šta ne? Dakle, da vidimo šta je, mislim, možemo se mi naći zasebno, a onda s njima i tako dalje. Čekaj, to bilo dobro drugo ili šta bilo? To je bilo drugo. Drugo se preskočio. Ali prvo, ne, mi smo napravili onu novu geodetsku podlogu, ja sam zvao Petru, ima jedno, možda 7-8 dana, jer ona bila u onoj ekipi, tako da nju nazove. I, dakle, ono što ona meni rekla, da to nije još kompletno te parametre, sve što se tiče pravilnika o izgradnji osnovnoškolskih i ustanova. Ali ono što se da iščitati, ono što su do sad vidjeli, to je da definitivno tu dvorana zajedno sa svim ostalim sadržajima, vrtić, nova škola, srednjoškolski rad, da tu ne može stati. To je, ali kaže sad čekate još vaja za nju stavim 2 saj požuriva i tako dalje. A mislim, ja mislim. Ja ređem brže, ona kaže, sad smo poslali tamo i tako, a eto. Dobro. Stvarno kura. Mislim, ja mislim svaki put, ja to šta? Ili ima neko pitanje, pod pitanje? Slijedeći će dati. A ja se znam, mislim, ja sam slušao neki dan naravni parkom što sad. Da se počeo odmah početkom godine, što bi bilo unutra. Evo sad se najavio. Da je amandman usvojen i da ste ga i podržao, ostalo početno nije. Pa dobro, vidjet ćemo sad se otvara to milijarde pitanje, baš da ta jednožinski rad. Neki dan se sluša naredba dana iz ZPO. A informacija jedna da znate, to iz ZPO-a mi smo dobili odnosno vodu preko vodovoda, projekt za izgradnje one vodostrojene velike nove kao dio onog stanja zaselaka na regionalni. To je vrlo bitan postup, jer ako se to sagradi, da će se moći i cijelo pustiti, jer smo već postavili to čest tako da. Jer jedino sad je postup realnog problema. A bez Šimića smo riješili ono. Naravno, a postup niste. Ali nije tako Ivana, nisi. Šimića su imali daleko najveći problem. Mene zanima načinče, da li ste, što se tiče daljnje izgradnje, u tučetnom smislu infrastrukture, da li ste vi da se dalje izgradi zgrada u tučetima ili ste protiv izgradnje zgrada? A ja sam da mi izmenimo urbanistički plan i damo manje gabarita. Ja sam to govorio i povećamo čestice i damo manje gabarita. Mi smo išli na ovo što je pohvalno, što je vijećnik Matić, dakle ono smanjenje broja, ali to nije zaustavljeno. Evo vi, ja svaki dan dozvola, a to skoro svaki dan dolazi po jedna na posebne uvjete ili na... Masa je toga, znači ljudi su zainteresirani za kupnju, za gradnju. Dobro, to ne... Znači postoji veliki interes. Naravno da postoji, pogotovo što su druga općina Makarskoj rijeki zabranile više stambenu izgradnju. Ali ne možeš ti zabraniti Ivana više stambenu izgradnju. Općina Brela piše da je tamo da je zabranjena više stambena izgradnja. Ali šta to znači? To znači definirati šta je više stambena izgradnja i znači u njih je 4 stambene jedinice. Pa dobro, onda se malo ali ja nisam naše uspjeli uopće iščitati. Jer oni imaju pročišćeni tekst, a mi nemamo pročišćeni tekst, ja nisam uspjela naći. A niko bez problema ima tamo gdje je maksimalno 6 ukupna jedinica. Piše zadnja izmjene 2016. Imamo na internet stranicama općinski akt i urbanistički plan, zadnja izmjena 2000. Prostor. Ne, pusti prostor. Prostor ima UP za naselje, ovdje nešto koji je najbitniji. Prostor nije... Znači, pa nije nebitan, nego prostor je definiran. Više garant. Ma je, ali prostor, znači, neko kad daje građevinsku dozvolu, unutar ovog područja, sjeverno-južno deo se, neću sad reći druge gabarite tako da. Dakle, daje se po UP-u, daje se po... Provedbeni urbanistički. Tako je, tako zvano. Urbanistički onda moramo biti po prostoru, što znači ipak treba biti prostorni. Prostorni, ali uopće nije niti pročišćen tekst. Ne, dakle, mi ne možemo u urbanističkim planom davati veće uvjete nego što je prostorni dozvoljen.
A mi možemo manje davati. Jasno, na prostor je dovoljno što u nas je dosta širok. Ako se ukini urbanistički zbog nekih, recimo da bude van snage, bili bi problemi. Ali opet to stavljanje, ali opet to stavljanje van snage urbanističko. To je procedura koja vam traje isto kao što sad smo mi ovo van snage u ovom dijelu u luke, jel? To isto treba proći proceduru javnog. Ma naravno da treba proći proceduru. Nije to ono da nisam desao van snage. Ako ste vi zato da se to smanji, da ste ga veliki to sve, da se ograniči, da ne bude toliko da, znači zašto nekad se išli u toj proceduru? Mogu ste vi ciljati. Mi prokomuniciramo. Evo, riječnik Matić da... Hoću reći, ovo imate, gore je bila građevinska inspekcija što tiče groblja, tako da znate, to je prijava i tako, ali tu mora, a samo još jednu na tu temu. Dakle, mi smo makli iz urbanističkog plana izgradnju dvojnih građevina. Onoga trenutka kad je tamo na zelani Joskoška kao iznad stanice, onda u zelenu prepolovija Česu, pa Uvoni bar, pa šta li kao dvojni. I onda smo mi ukinuli, ali smo greškom ostavili u zoni 3. Jer nismo uopće vodili računa da u zoni 3 imamo dvojni. Jer smo 1 i 2 su bile zone konsolidirane, a 3 i 4... To je imala greška. Eto, to mogu reći maju da mislim. To da je neko vidio... Evo, ajde da mi želim javno pitanja, sada počnite izvolite. Željko, samo sekundu. 30 sekunde, može. Znači, i on radi zgrade, po urbanističkom planu je bilo, bila je zelena zona, i onda je nama gospodin načelnik Urbos rekao da je greškom to izostavljeno i tražio za ispravak. Znači, to je bila podvala Urbosa i tekakva, jer ono što je bilo obišeno, takav smo mi plan prihvatili. Znači, to ne može se greškom mijenjati. Znači, ne može, grešaka. Izložen je bija kartogarski prikaz kakav je bija. I znači, on je takav usvojen. Doli nigdje u tekstu se ne definira di je koja zona, nego koja zona šta znači. Čim je ta zona požutila, on je počeo graditi. Dakle, to je zona koja je po prostornom planu Općine Makarska, dakle u trenutku kada je čovjek kupovao zemljište i po našem prostornom planu 2004. godine bila građevinska zona. Dakle, ona takozvana da kažem po proceduru koja je 100% točna, koja je žuta zona. Dakle, čovjek je kupio građevinsku česticu. Sad kad je kupio, ne znam, ali ipak ja vam govorim, prostorni plan bivše općine Makarska je 1485. i naš prostorni plan je 2004. Kad smo mi detaljnije razrađivali te zone, onda je Urbos dao prijedlog i to je tako usvojeno 2012. prvi UPU i to je kompletna ta njegova parcela, kompletna, stavljena kao zelena površina. Ovdje da, kao što su i mnogi ljudi dali inicijativu kad se bude radile prve izmjene i dopune prostornog plana, da mu se bar omogući jedna parcela da do toga svega što je kupio da bude gradivo. Jer on je imao dosta veliku parcelu, i to je vijeće kroz izmjene dopune. Dakle, to nije bila isprava greške. Jer to ne može biti. Ne može s tim ispravku greške nešto što je mijenjati. Dakle, to je izmijenilo na vijeću. Namjerno da može graditi. Namjerno, ne, pod izlikom da je to greška. A nije to greška bila. Tako je rekla Maja Madiraca Antiti. Nama se tamo tako rekla. A nije samo ovo. Da je greškom izostavljen. Znači, i da samo da se sve slažu u tekstu, ali se ne slažu kako da su. Evo ga, da. Ali ako mi pogledamo to izmjene dopune, pa ću vidjeti da recimo i Ivan i Čača stavija tamo isto gdje smo stavili zeleno, onda gdje je Klementinova kuća, pa sve smo promijenili u žuto. Mislim, nije to bilo samo jedna takva, nije to sad išlo u... javnoga čovjeka da je prihvaćeno od strane njih ili ne, to molim vas ostaviti. To je bilo puno tu primjedbi i drago je to je vakav, ali sve su primjedbe bile te vrste. Dakle, povećaj, stavljaju u građevinsko, povećaj uvjete i tako makini cesti. Svi iskoči su tamo tražili, Maksim, Draži. A jesu, pa okej, ali hoću reći nije to bila jedna takva. Tako je, možemo nabrati na kada iskoči, možemo nabrati. Ali zato, ne bi gledali, pa nećemo to, a nećemo gledati to. Pa sve u redu, ali nemojmo gledati to izolirano, sad tamo neki Ivešić, ne znam. Ne možemo našto izolirano.
Nego govorimo o rokovima za Ne kaže što je bilo, kako je rečeno, a ako je Je, ali nije to kartografski prikaz, ispravka kakav je greške. Nije to išlo kroz postupak ispravka greške. Nego išlo je dopuna. raditi Znači, sad, idealno se sjeća, dakle, da već još bivšeg vijeća tražimo da se uput Slatine promijeni. Jer da smo donijeli uput Slatina, onda bi bilo umjesto zgrada sa 8-9 stanova, bilo bi najviše 4. Umjesto na istu parcelu da stanu 2, stala bi samo 1. Međutim, sad je tamo, kaže, dozvole. Normalno, ljudi žure, izvadne dozvole, sad kad donesemo, 90% od toga što smo mogli spriječiti, neće se spriječiti. Ali znači, već godinama se tražila, se promijeni uput Slatina i čak smo i u proračunu imali. U proračunima piše, znači, planska dokumentacija za uput Slatina, ali nikad do toga nije došlo. Prema tome mi smo tražili godinama je bilo u proračunu, a onaj koji to treba pokrenuti nismo mi, nažalost. To je izvršna vlast pokreće. Zatim, što se tiče, i tu se je moglo naravno spriječiti da bude, mislim, može se spriječiti gradnja, ali bi bilo 2-3 puta manje. I pitanje je, znači, bili se radile stambene ili bi ljudi radili onda za sebe, znači bili se radili za prodaju, ili bi radili za sebe, možda ne bilo isplativo za prodaju, nego došao neko ko želi samo napraviti za sebe. Znači, sasvim drugčija bila filozofija i potreba tih koji imaju vlasništvo i kupe tu zemlju. Također, što se tiče planova isto, kod gradnje, znači, toga da se nastojalo prije riješiti. Nije, ja već 10-15 godina pišem, znači, očitovanja na planove. Znači, u nas se masovno su se, recimo, lažirale ceste u tuđini. Ceste su omogućile također ilegalnu gradnju. Jer jednosmjerna ulica koja je 100-200 metara, u nas je nacrtana kao dvosmjerna 5,5 metara s nogostupa i tako dalje, a nije širine nego 3 metara, samo kolno pješačka u stvarnosti. Ali oni u urbanizmu vide, znači, da ima u nacrtu više 5,5 metara, onda dopuste 10 zgrada, a u biti ljudi mora stati neko na 200 metara udaljenosti da bi se mimo išlo. Ali to bi stopiralo gradnju da mi nismo lagali kakve su ulice. Ja sam to 10 godina preko, znači kad su god bili planovi upozoravao, Urbos ne reagira, ovdje u očitavanju niko ne reagira, znači svjesni su tih prevara. Sad i u Platu imamo gdje, gore za ceste, znači imamo problem sa gradnje, znači isto je cesta ucrtana, sa magistrale ucrtana da je široka 5,5 metara s nogostupom sa strane, pa tamo je isto široka, a šta? Sve je znači kolno pješačka širine 3-4 metra. I po pravilima one ne bi mogli izdati dozvolu. A s obzirom da nama u planu piše da je 5,5, ljudi sad tamo u planu da će teško će zaustaviti gradnju, ali u biti plan bi već sam time zaustavio gradnju. A to nije... Jer ne možeš 100 metara ići biti naselje gdje će biti 400-500 ljudi, da bude kolno pješačka širine 3 metra gdje se moraju mimo idasta, nemaju se gdje mimo idasta. Znači bilo bi, ali mi smo dopuštenjem toga, unatoč tome što se upozoravao, Jurosa koji je izvođač, znači, a izlazio je u susret interesima, znači on je namjerno, znači nije teško obići, mi nismo Split pa da mu promakli. Ako sam ga ja upozoravao, ako mi ukazano na to da se lažiraju činjenice, onda je on mogao provjeriti zašto ovaj to govori, mogao je pitati, znači neko je ovdje trebao reći je on je u pravu, ali svi su ignorirali te napomene. A zahvaljujući tome što sad u planu za cestu 3 metra piše da je 5,5, zato se gradi, zato se sad u Platu grade zgradu. Zato što cesta kroz koju se jedva prođe malo veće auto, piše da je dvosmjerno i ovdje normalno u urbanizmu da će dozvoli jer široka cesta može veliki promet i tako da. Znači, krivo je trebalo se mijenjati, ali tu se je doprinosilo, znači, gdje se namjerno to radilo. Znači, govorimo od izvođača koja bi trebala biti profesionalna etika, to ne dopušta, bez obzira interes posla. Ali morali bi imati svoj neki dignitet, poštivanje zakona. Znači, da ne dopuste čak i naručitelju da radi tako nešto. Može se promaknuti nešto, ali ne može biti sustav. U nas je to sustav. Znači, da se lažiraju podaci u planu. I to je sve ono što ljudi ne znaju, ali to promakne da se svi čudimo kako je nešto odobreno, kako je nešto prošlo, ali to je ono što izvođač zna i one interesne skupine znaju što treba ubaciti u plan, da bi se sutra prevalilo i ono što smo mi na urbanističkom planu i svugdje, da se mimo ići ograničenja i ostalo. Jer uvijek neko ta, kako se kaže, strašnja vrata otvore da se zloupotrebi nešto. Da je pitanje smijeniti prostorni plan, da se to odmah ograniči. Treba izradi bača plana koji je meni oko 2005. godine dotična mandiraca, da moje pitanje zašto nije plan onakav kako smo se dogovorili,
odgovorila da se nametila potreba izrađivaču plana i na moje pitanje ko vam je nametio potrebu, ona rekla da ona nije meni to dužna odgovoriti. Ja sam bio tada predsjednik. On je odgovorni se Znači sam. da osoba ne više držati da. Ja ne bi to toliko mistificirao. Dakle, Dobro, tu je... to rekli, evo. Ne, da vidjamo ukupu, da smanjimo te gabarite, ok, to sad damo govori. Dobro. Dakle, nema tu velikog mistificiranja. Ljudi kad ovdje, rekao sam 100 puta, upu luke nema niko nam na raspravu. Upu naselja, eto 100 ljudi ovdje, prostorni plan. Dakle, ima tamo, znači, u Vistoj nešto je bilo primjedbi u tijeku, bile su 3 javne, prva, ponovna, pa druga. Znači, uglavnom se odnosilo na to, kad govorimo šta su interesi građana. Dakle, mi možemo, ja mogu kazati sa 100% sigurnosti, da su interesi građana, da se prošire građevinska područja, da im se maknu ceste, da budu osmorokacice i tako dalje. To se da iščitati s primjerom. Znači, nema vara. Nema vara. Dakle, ovo što se tiče... Ok, ovo što se tiče lažiranja... Ko će se javiti? Neće sad to neko neće gledati, ko neko želi raditi. Ok, ali ljudi kažu, ma je to bi ja sad gradila, pa onda proda, pa onda nikne tu trokatica. Pa sad je to prodaje se prije. Imamo interes ko mještano. Ok. Je na interesu, što mi sad, jer vi smatrate da je interesu da se razvijamo dalje, da se rade zgrade ili da ne ima? Ne. Mislim da treba, pa ja sam to davno, sad se vraćamo na moj, ja sam davno govorio, tada 2005. za ovo što Davor govori, kad je pokojni Vlado, ono 2009. kad se usvajalo će bio bolestan, da smo trebali staviti. Dakle, ono što se mijenjalo, što se išlo, jer tada nije bio zakon o legalizaciji, morate voditi računa o tome, i tu je bilo, možda amo nazvati to tako zajedno izrađivača, da ide se kao da ljudi mogu legalizirati, jer kako ću drugačije, ne možeš. Zakon je rekao, možeš dobiti rješenje u izvedenom stanju, ali treba plan. Dalje... Ali zašto da ne krenemo više Nije to što se njome nametilo, ne. Legalizacija je to ne. Ali ako se sjećaš kad sam govorio da mi stavimo, malo je nepravedno. Ali dobro, ja opet pa te vidim, hoćete li krenuti da uzmene UPU-a? Ako je način u stav vijeća da se stavit ćemo u Ne samo te, UPU, sve, cijelo. I promjena izrađivača. A ne mogu to napisati, to mogu raspisati natječaj i to se ja. A stavi tu se to ne mogu ja. Ali sve jedno, pa šta to ima veze mara? Ako ti... Zato što se dokazali, dokazali su te korupcije. To ne treba biti znati. Dokazali su korupcije. Preko 20 jada. Mislim, kako ja je ono pravim kao bagatelju nabavi, nama je 70 jada. Kako da direktno u Makarskoj dogovaraju direktno? A možda imaju pravilnik o bagatelju nabavi taki da kaže da usluge do 200 jada 3%. Da, pa nećemo li dogovarati. Mi možemo opet svaku njenu odluku, jer nama dolazi, prezentira plan i objašnjava plan diplomirane ekonomije. Ali ovo što se tiče onoga što govori vječnim plaći. Mi imamo bolnice koje jesu u naravi jednosmjerne, ali se koriste kao dvosmjerne. Kako ćemo mi u nju staviti kao jednosmjerne? Pa ne može ona... Kako kad sam to uputio zamjenu sa Bogomirom za onu cestu, upravo za ovdje se radi, nije se prihvatilo. Tu vezano opet. Sad se gore ne razvoj iznad Vile Vinjke, da je ona cesta stavljena 3 metra kolno pješaka. Pa isti je to, ne bi se radilo, nego bi se čekalo da se napravi put ovdje pokraj Klementina, znači da se... a vi ste odbili to da se radi. Ali onda kad su vidjeli da ne može se napraviti put, znači evo problem je bio s dogovorom, onda raćemo mi svakako i tamo će se proći, jako je u bitu, zato što je ucrtana kriva cesta. Ne je ucrtana kolno pješaka. Nema toga. Ne bi se radilo. Ne bi tu da nikomu ga radi, ništa. Ne bi se mogla ni Renato Čović moga da pravi, kako ga da praviš? Si nema to veze, sve je to isto. Dobro, uglavnom smo svi slaženi da treba promijeniti. Ok, stavit će izmjene dopune UPU-a, Eto, možete za proračun, ako smo tu suglasni svi, što se mene tiče, nema nikakva problema. Ja sam dio svoga grasa, kad je bio prostorni plan, izbacija, pošto to je kuće i vodi izbijaju prije u prostor, da sad Makarska nije. Ovdje sam promijenio zonu koja je bila građevinska, nije boja tako li, isto žuta stavio sam komunalno. Ja mislim što će mene sam pokazati da nisam. Mislim, ne, sad razgovaramo ovako nije. U redu, imat ćemo Znači, gospodin
vijećnik Matić je izložio detaljno sve, onda gospodin načelnik odgovara naravno na dugo i široko, malo kolokole. Uglavnom nema veze, evo mogu gospodin načelnik. Uglavnom znači krenut ćemo nadam se u te izmjene. Kad dođe do tih izmjena, hoćemo li i te ceste vratiti u realno stanje? Znači, doslovno... Frane, znate kaj smo ja ne znam da li mi možemo sada, recimo, tipa ulica, ovo gdje Vijekovo Danović to, jel? Ide Vijekovo Danović, meni ljudi dolaze, govore, tu prolaze kamion, kako još nisu razbili nešto, oni se čuju. Znači, ono što su oni bismo snimili trašu, izvođač se obveza, da će bilo kakav popravak, razgovaraju sa ljudima, govori tako dalje. Dakle, nije toga, ali stvari u tome, i staviti ono jedno, onda šta, znači da bi svaki, i tako je iscrta, i onda znači svaki čovjek koji bude išao prema doli ili prema gori, dođe policija pa mu naplati prekršaj. Pa mislim kako? Nije nužno jednostavno. Tako je. Kad je do dvije kuće, ona može biti neizmjenjena. Znači ne moramo mi staviti... Ono je ono pješačka. Samo je ono pješačka, ali zbog zakona onda ne može biti za svoj kuće. Ono pješačka, ne može biti ono pješačka, čak je slikom. Evo gospodin Načelnik, Pješačka ne bi mogla po svojim gabaritima, pošto je to minimalno 3 metra, kako će biti dvosmjerna? Ako sad gradimo ono pješačku, onda gradimo jednosmjerno na kuću, sad kad bi gradimo. Situacija nije pa dezastra, prvo ste im kroz prela, kroz mislim. Ja sam, hvala Bogu, volio to išao ljub puta noć, tako da, mislim. Onda je to ne, pa se prošli Mimicama, pa tamo... Redima su sve ulice, osim jedne su dvosmjerne. A kako ja moram uvijek, kako ja moram uvijek dati u tuđi dvor, da bi uvijek prošla, da bi... Zato što je ulica dvosmjerna. Zašto je dvosmjerna? Ali kako ćeš ti, recimo ovaj ćeš od Rijeke od Danovića do Šarinovića. Ja sam tamo rekao da je najveći problem naših planova što mi ucrtavamo put i god kome. Znači puta... A ne postojeći putovima, postojeći. Šta se put koji nije u realnom stanju? A to je problem. Ali kako ćeš ti navesti u prostorove, pa čekaj, ali ti daješ mogućnost da ti ostvariš neku proširenje, eventualno tamo se može. Da ne može biti to da se gradi. Ali ne može se to u 100 puteva se gradi. Ako mi mislimo tu nema se za grad, strane ga i napravi. Sa prve UPU-a vratimo i ceste u realno stanje. Mi probijamo 100. Ja to sad ne mogu decidirano govoriti, s obzirom da ćemo tu napraviti problem u smislu one dalje odluka, koja će pratiti odluka o regulaciji prometa i tako da. Ima i daljnjih planova za proširenja, o tome se radi. Jednosmjernih puteva pa da se zaokruži. Ne mora se određivati, planu ne piše, Amo mi dodi odluku koji se piše samo sa razlozima koji su ovdje navodi. Pa ćemo s time krenuti, a onda ćemo razraditi to što će puteva i tako da. No dobro, krenemo. Ja ću staviti, mi smo već formirali prijedlog proračuna, da ćemo, dodat ćemo stavku do 70.000 izmjene dopune UPU-a. Jedno i drugo, oba. Ili 100. Koje, pa sad ne je bilo, to je ostalo. Dobro, ako ima još neko pitanje, ako nema, uključiti da bilo točku, idemo na točku 3, to je prijedlog odluke o općinskim porezima općine Tučepi. Pa evo, javljate se, ovdje ćemo otvoriti raspravu. Ja što dodati, ako 3 Poštovani cijenjeni vijećnici, dobili ste prijedlog odluke o općinskim porezima općine Tučepi. Ja bih kako se osvrnuo samo na ovaj prijedlog. Znači, odluku koju smo mi donijeli bila odluka iz 2017. godine da bi porezna uprava negdje tijekom ljeta ove godine kazala da postoje neke stvari u našim odlukama koje nisu u skladu sa zakonom. Tako da u biti, na što su ukazali su na to prvenstveno na one stvari koje smo mi pisali, koje su već definirane zakonom, tako da nije bilo potrebe za tim pisati. Oni su kasnije podnijeli zahtjev Upravnom sudu, Visokom upravnom sudu Republike Hrvatske, koji je jednim dopisom nas obavijestio da bi treba šta smo poduzeli vezano s tim, da bi kasnije ja zvao tamo i govorio da bi išli u izmjene odluke, znači uskladiti s eurima i tako dalje, da nema potrebe da sad to ukidamo, tako da su nam dopisno koji smo zaprimili 5.12. produžili taj rok za još 30 dana.
Kako je obvezna naša po zakonu o lokalnim porezima da takvu odluku donesemo do 15. prosinca tekuće godine koja bi se mogla primjenjivati u idućoj godini, dobili ste prijedlog odluke o općinskim porezima, ja ukratko se osvrnuo samo na neke dijelove odluke. Znači, ovom odlukom utvrdili smo vrste poreza koje su i do sad imali. Prirez porezu na dohodak, to je stopa 10% koja je propisana zakonom. Porez na potrošnju je stopa koja je isto propisana zakonom. Porez na kuće za obnov je, znači, iznosi od 0,66 do 1,99 eura po jednom četvornom metru korisne površine kuće. Znači, tu smo stavili maksimum 1,99, odnosno to je bilo prije 15 kuna. Porez na korištenje javnih površina, utvrdili smo što su javne površine, naveli smo dva porezno razdoblje, godinu dana i porezno razdoblje ljetno i zimsko. Zone javnih površina Lučica, zapadno Lučice, istočno Lučice. Člankom 12 propisali smo visinu poreza na korištenje javnih površina zaštite karte, gdje smo ukinuli one odredbe u prijedlogu koje su vezane za broj dana kojih oni rade. Ovo ljeto smo se susreli sa takvim problemima. Mi svake godine oglasimo mjesec dana, znači da nam se neko javi ko će koristiti javnu površinu. Od tih korisnika javnih površina, ne znam, 20% se njih javi. Ja sam naložio redarima da napravimo zapisnike, da oni koji nisu podijeli zahtjeve, da ih računamo bez ikakvog popusta. U međuvremenu smo se susretali sa nekim žalbama, gdje nismo imali dokaz kad su oni otvorili štekar, oni bi donosili potvrde od mirovinskog, da su se prijavili na mirovinski i kad su se odjavili. To po meni ne znači ništa da on radi. Znači, tu imamo problem i sukladno tome, ovaj se porez utvrđuje u godišnjem iznosu. Znači, oni koji duže radi, njemu će sigurno biti isplativije nego onom koji radi duže od 15 dana, 10 dana, njemu se porez utvrđuje u godišnjem iznosu. Kao što smo uvijek do sad tako imali. Zatim, ukinuli smo odredbe koje se tiču koncesije odobrenja. Znate sami, zadnji put ste pričali o tome referendum, da se priprema novi zakon o pomorskom dobru, gdje idu dozvole. Dozvole se daju na 4 godine. Dakle, kako mi možemo sada utvrditi taj porez, ako ti koncesije odobrenja neće biti. Znači, bacili smo i te odredbe što se tiču koncesijskih odobrenja. Što se tiče kioska, išli smo zatim da nisu svi kiosci isti. Znači, imamo neke manje, neke veće. A nama je bilo propisano da kiosk ili plaćaju, znači, zavisno od toga da li je za novine bio iznos od 11 do 13 tisuća kuna. Znači, sad smo u prijedlogu utvrdili da je taj kvadrat iznosi 232 eura, a sve ono što ima sa strane izložbenih prostor plaća se sukladno članku 12 odluke. Isto tako, kiosk vezan za pripremu hrane, to je nešto malo veći iznos, on je 250 eura po metru kvadratnom. Bankomate, sad ovo smo razvrstali u neke 3 zone, smatrajući da možda na interesu da imamo negdje bankomat koji je dalje tamo negdje nešto mu je manji iznos, znači imamo od 2000 do 2700 eura i javna površina radi pristupa bankomatu ostala u biti ista kao ono 5000 kuna, to je 670 eura. Uveli smo novi porez za koštane površine za postavljanje kontejnera za odlaganje stare odjeće radi recikliranja i smatramo da opet neko se tu bavi nekim biznisom. Nije to samo postavljeno da bi neko imao neku svrhu da to nekome ili pohrane i tako dalje, pa smo tu uveli kao grad Makarska ima 265 eura godišnje po kontejneru. Korištenje javne površine za postavljanje elektroničkih telekomunikacijskih kabineta i tako dalje. Dali smo dozvolu za postavljanje jednog takvog ormanića na prvoj stanici u Blatu. Operateru, ne znam da li A1 nije bitno, ali mislim da je to malo preveliko i sam sam se vodio nekom računicom, kad oni sve naplaćuju, zašto mi ne mogu naplaćivati postavljanje takvih objekta? Jer imamo ti ormanića i tako da oni naplaćuju svoje usluge, tako da i općina ima nekog rezona da to naplati. Da li je ovaj iznos visok ili ne, to ne znam. To sam kao grad Makarska napisao 2624 eura, tako da znači ovdje imamo ljetno razdoblje, ove stvari koje konzervator da sve tako dalje, to je približno isto kao i ove cijene. Tu smo uveli, znači,
prodaju promocija izletničkim brodom od strane prodavača, promotora brodskih izleta. Znači imali smo onu kategoriju gdje smo naveli po registranom putu. Mislim, to toliko nije bitno za nas, jer bitno je on koliko on zauzima javne površine. Znači imamo tu stol, tablu i tako dalje. Tako da smo uveli kategoriju da on plaća sve, ne samo za postavljenu tablu, nego da plaća i za onaj stol koji se tu nalazi i tu ide po dužnom metru. Imate neke koji koristu 2-3 kvadrata, a imate neke koji koristu samo 1 kvadrat. Tako da mislim da po tom registranom putniku opet moramo utvrđivati podatke koji neko može imati tablu 10 metara, a ima brod za 50 ljudi. A neko može imati tablu za šta znam, 300 putnika, ima manju tablu od metra kvadrat. Znači, mislim, to nije, mi moramo voditi računa o javnoj površini, a ne o tome koliko on ima kapacitet broda. Ja, ako on ima 50, on puni do 50 i prestaće razlog. Ako ima 3000 kabinet, njemu treba 3000 ljudi će tu stajati se prodavati. Znači, mi smo sad uveli tu da mu mjerimo kvadraturu koliko on zauzme. Imate nekoga koji ima i stol, i tablu, i ne znam već šta još. Tako da, ne znam, ja sam tako... Ako on stavi reklamu? Pa reklama se, znači, ovdje imamo 926 € po metru dužno. Znači, ako ima... Ako ne ima, mislim, ima stol i reklama. Onda se računa, to je 2 metra dužna, to je 926 puta 2. Znači, prebraje se ta reklama kao da je zauzeti tu, to se računa. Onda što još imamo ovdje, ne znam što je bilo novo, ovdje su malo razvrstali ove neke slike, ako se neko crta pod trete, smatramo, naveli smo kategorije da mora biti, što ja znam, član Hrvatskoj zajednici likovnih umjetnika i tako dalje. Zimsko razdoblje, to, iako toga toliko nema, smo to umanjili na nekih 50%. Znači, ovdje imamo do 15 dana, smo naveli da do 15 dana se može koristiti, ako ne znači tu imamo 20 € na dan, obično se radi negdje, šta znam, imamo prodaju ribe i tako dalje, to neke stvari koje su, ne znam, to bi bilo u biti, to ja ne znam šta imate neko pitanje, imate neke primjedbe, uveli smo da te porezne reklame, to je nekih 166 €, ako cijelu godinu drži, onda je to nekih 199 € i tako dalje. Mogućnost plaćanja u 2 rate, znači do 2700 i 2700, znači u ovoj odluci smo mi saželi obje odluke, znači odluku našeg poreznim odluku o porezu na korištenje javnih površina. Tako da imamo sve jednu odluci. Kako se radi ovdje i od prirezu poreza na dohodak, ova se odluka moraju objaviti u Narodnim novinama, tako da ona stupa na snagu što se tiče prireza, trebali su upiti početku iduće godine. Znači, prvi mjesec nakon objave, a objavit ćemo do kraja. Samo što se tiče reklame, to ono što smo do sada pisali kazne za stavljanje. To je za postavljanje reklamu, to nije kazna nije. Ne, to nije bilo, dosta nije bilo reklame, ne znam, do metra kvadratnog, do metra kvadratnog, to je bilo nešto, u tom smislu. A kazna nešto što sve stavite, što je protivno i nije odobreno. Tu se primjenjuje odluka o komunalne. Znači, najmanja moguća površina, znači 1 metar kvadrat, 1 metar duži. Neko može imati manje od toga, ali... U redu, ako to je otvorena raspravu, javlja se liječnik svojim. Zakon o pravu na pristup informacijama. O njemu prijedlog odluke ove nije bio na javnom savjetu. Znači, kaže, jedinice lokalne područne samouprave dužne su provoditi savjetovanje s javnošću pred donošenjem zakona i podzakonskih propisa, a pred donošenjem općih akata, odnosno drugih strateških pravnih dokumenta, da se tim utječe na interese građana i pravnih osoba. Znači, poreze su u interesu građana i pravnih osoba i vidim, sve druge općine su imale ove poreze na javni savjet. Znači, također, dakle, trebalo je objaviti nacrte propisa općeg akta, obrazloženje, ciljač ovo što je pričano, trebalo je također obrazložiti. Nakon toga ide izvješće o savjetovanju, zaprimljeni prijedlog i očitovanja, objašnjenja zašto se nešto odbilo ili prihvatilo. Također, mi nemamo sljedeće, pa ja nisam primijetio, neka me ispravi to, ako sam slučajno pogrešno. Dužni su na svojoj internet stranici objaviti plan savjetovanja s javnošću za kalendarsku godinu najkasnije do isteka prethodne. Znači, mi smo već trebali donijeti, zapravo sad do kraja godine, trebali donijeti plan savjetovanja sljedeću godinu. To viđamo u županijama, to vidim ovih država ima plan savjetovanja, znači
u nas nema plan savjetovanja, što mi planiramo, dakle, sve sljedeće godine. Ovdje i piše što sve treba to sadržavati. A da ne govorim, dakle, da i dalje, nevezano za to, u ovom je, dakle, zakonu, obvezno informira, znači mi objavljujemo sjednice, a u biti to je obveza javne vlasti, znači javno informirati javnost o dnevnom redu zasjedanja, sjednica službenih tijela, vremenu održavanja, načinu rada, mogućnosti neposrednog uvida, broj osoba koje mogu nazočiti, tako da. Osim toga, dakle, sljedeće, osim toga, mi imamo zakon, osim odluke o općinskim porezima, postoji odluka o porezu na korištenje javnih površina, znači koji smo i prošle godine imali. Da, isto nije bila na savjetovanju, to ste podnijeli na vijeću. Sad gledaj, ali dobro, ona je aktivna, također. Ne, ona se ukida s ovom odlukom, ako ste pogledali u prijelaznim i završnim odredbama. Jer sam rekao da smo sjedinili jednu i drugu odluku. Gdje? Završno. Piše na predstavu. Znači, onda ostaje na ovome da nije bilo realno. Dobro, ja vam mogu dati primjer grada Makarske koji isto imao javno savjetovanje, odluka koja se donosi po hitnom postupku. Pripremao sam odluku koju sam trebao brisati sve odredbe koje su bile, to je načelnik poslao predsjednici vijeća. U međuvremenu smo, kako se bliži kraj godine, mijenjamo to u eure, tako da nisu svi baš imali javno savjetovanje što se tiče, inače nemaju baš i javno savjetovanje. Zakon stoji, propisano i tako dalje. Tu ste u pravu. Jer ovo je dosta složen dokument, znači mi možemo dokumentima koji su kraće naravi, znači gdje je jedna informacija, te informacije, to je 4-5 dana rok, jer mi smo sve zaposleni, mi smo volonteri, za razliku od profesionalaca. Znači nama je 4-5 dana za dokumente gdje možemo utrošiti pola sata vremena. Ovo odluke o porezu, to je nešto što trebaju dani i nama, ali treba naći dane slobodne od novca po sat. Znači zato je potrebno javno savjetovanje da i mi imamo mjesec dana razmatrati, gledati, a ne ovako, znači imamo sat, 2-3 vremena pogledati, ovo je složen dokument, znači ozbiljan, treba vidjeti, znači sve nedostatke, propušteno nešto nije, imamo li kakav prijedlog. Ovako se svodimo na onako, zakon kaže da to treba neko izglasati, pa eto, samo vi dignite ruku kad vam nešto... Ne, gospodo, draga, ne morate vi to izglasati. Ako vi ovo ne izglasate, onda ćemo morati donijeti odluku koju brišemo odredbe naše odluke o porezima. Isto tako, na javnom savjetovanju mjesec dana bio vrijednost boda, pa se nije niko očitovao. Jer smo isto povećali za možda širi krug građana, povećali smo komunalnu naknadu, niko se nije očitovao. Dobro, ali to je ljudi se trebaju naučiti, tako je, znači ne treba ukinuti neka prava. Pa nije ukinuto. Znači, ne govorim, znači sad to što postoji, treba ljudi se kroz vrijeme očekujemo da nauče konzumirati ta sva prava, znači da sudjeluju u nekim raspravama i tako dalje. Nažalost, ljudi misle da je nebitno što oni imaju za reći, ali znamo, evo već i po savjetovanju, znači ja često sudjelujem u savjetu po zakonu. Znači, gdje profesori, doktori daju kvalitetne primjedbe, sve, Vlada je stavila na javna savjetovanja zakone samo zato što traži Evropska unija, a praktički odbija sve prijedloge koliko god razumije. I pokaže se nakon mjesec-dva dana da su ti prijedlozi bili odlični, da su zakone, znači... A dobro, na onome koji predlaže zakon, na njemu je da prihvati, ne prihvati. Jasno, ali... Vi ste dali jednu primjedbu, ne znam, bila jedna primjena neko savjetovanje. Dobro, sad to prije. Ne, govorim o zakonu, govorim o našoj odluci. Ja govorimo, znači, savjetovanje su uvedena zbog zahtjeva Evropske unije za transparentnost i sve. Nažalost, vrlo malo se to... Za zapošljavanje još koje ljudi, ja se nadam da ću moći to sve obaviti jer se obavljam 50%. Nastavim što više mogu da napravi, znači, greška je moja što ovo nije bilo na savjetovanju, a isto tako grad Makarska nema, mislim da se u biti ovdje ništa nije mijenjalo manje. Ja sam svjestan vašeg opterećenja, ali organizaciju posla odgovorna je izvršna vlast. Znači, načelnik mora učiniti da vi stignete, znači, i da se dakle ne bude velika količina posla na jednu osobu. Znači, ali to nije naše. Znači, naše je da zahtijevamo zakon, to znači da se ispoštuje javno savjetovanje i sve. A znači, kako će to biti organizirano kad se vidi da je, što je, znači, ja sam vam stvarno i govorio, da jednostavno imate previše posla, jer ljudi koji to ne razumiju, znači, vrlo olako daju izjave.
znači samo upisanje, znači bilo što to su sve pravne stvari i zahtijeva koncentraciju, znači ne može se 100 stvari raditi na jedno. Ali govorim još jedno, znači to nije naše, mi ne organiziramo posao uopće. Naše da donosimo odluke, da donosimo odluke trebamo biti temeljno informirani, ovisno o težini odluke prije ili poslije, zato ako je složena odluka trebamo imati više vremena, ako je jednostavnija onda je dosta 5 do 7 dana, a organizaciju posla treba organizirati način, znači ako vidi da ovo sve zapnje, onda on mora organizirati da to bude izvedivo, znači pomoćnik već kako će, ali neću tu savjetu, znači ja nisam vlasti, njegova je vlast, znači izvršna i neka, izvolite to organizirati da dobijamo na vrijeme, da se poštuju zakon u budućnosti. Hvala. Od Bezoki je ništa isto. Ovo su dobro jako savjetovanja na kojega se nikad nije javio. 2 točke nisu poštovane zakonske neke procedure, odnosno ovo drugo za kasnije. Možda nije to zakonski neispoštovano, nego nismo odluku dali. Ja sam napisao sa odluku o socijalnoj skrbi. Mislio sam je staviti na iduće vijeće, ali sad ću postupiti po tome da će isto savjetovanje mjesec dana. Gdje utvrđujemo sad, reguliramo to odlukom. I naknade za novorođeno dijete, koje će biti sadržano sve u jednoj odluci. Nećemo imati do sad milion odluka, nego će biti propis. Znači je staviti na savjetovanje, mislio sam da stavi na vijeće, ali će napraviti to mjesec dana savjet. Tako da ćemo kasnije s tih mjesec dana. Makarska je tu odluku dobio isto nije bila na savjet. I onda se ta odluka neće moći primjenjivati od iduće godine. Znači u iduću Ali je možete u savjetovati te, evo, kao porezima odlukovati, tu slušajte. Ne stoji to, Ante, neka prava građana isto utječe na to, šta može neko... A ne mislim u javnom savjetu, nego trenutka kad se donese, nije to sad vezano odluka o socijalnoj skrbi vezana za neko... Znači propisat, objedinio sam sve što mi dajemo, znači sve propisano to odluku. Tako da ako se ovo ne donese, primjenjivat će se... Da budu u skladu s tom odlukom. Ako se ovo ne donese, primjenjivat će se odluka... Ali možete staviti primjer da Samo će morat donijeti porodiljna odluku. naknada bude veća nego što je sad. Ja sam primjereno kao što je bila, malo sam popisano. Morate zaokružiti na eure. Ja sam ne vidim da se zakonito zgleda kako kome paše. I to je moje, a u tome je bila danas sadržana i još jedna točka od dnevnog reda. Kako vam paše? Pa dobro, ovo nije bilo i na javnom savjetovanju, to ne znači da mi ne možemo služiti. Ne, nego ja hoću samo reći da je ovo vijeće donosilo odluke koje apsolutno nema veze sa zakonima, protiv kojih smo ja bio protiv. A ovo što je Marija Sandra bila protiv, a vi ste svi ostali bili za. Znači to su bili protiv zakonite odluke. I jednih i drugih. Ma šta ovo što se tiče Ma nije, nego mislim da potpuno. A porta, Jer je donešeno mimo, jer nisu osnovno na nijedan zakon. ne bi rekao ko nama. Nije branilo te staviti u proračun da ne izglasamo, ali vijeće na temelju ničega nema pravo. Načelnik je u obvezi primijeniti, znači ako neka odluka nije sukladna zakon, on može obustaviti od primjene. Da. Ja sam i točke koje načelnik... Dobro, imali smo neki prijedloga koji su regulirali. Neću li prvo misliti zakonitost točka. Ja sad stavim meni reći što načelnik proziva. Ali mi ne, vijeće da. Imali smo neki prijedloga koji su regulirali ustavno i tako da neke stvari. Zašto ne mogu da ni to? Mislim, svaka odluka mora ima uporište, naše odluke mora ima uporište u zakonu, znači moramo navoditi članke zakona temelje kojeg te odluke donosimo. Bilo je 6 odluka koji nisu imali te odluke. Pa onda znači zakon to nije tako. Nema zakona koji regulira, zakon upravni sud ili neko ne možete donijeti odluku temelje, morate se pozvati na statut ili zakon. Ali ako se mi vrati na ovo, po meni, hajde. U redu, je netko još stavio raspravu. Niko ne javljamo za ključnu raspravu, stavljamo ovu točku na glasanje. To je točka 3. Dakle, tko je za prijedlog odluke o općinskim porezima općine i Tučepi? 4 za. Tko je protiv? Tko je suzdržan? 3 suzdržan. Dakle, prijedlog odluke prihvaćamo. I tim završavamo sjednicu. Zahvaljujemo se.